U ovom tutorialu ću ukratko objasniti šta je to utjecajna linija i zašto je u stvari koristimo. Pa recimo da nas interesuje utjecajna linija za presjek K, ove proste grede s prepustom, i to konkretno za moment zavijanja u presjeku K. Zamislimo da se sad po ovoj gredi kreće neko pokretno opterećenje, jedinična vertikalna sila, čiji položaj možemo odrediti, to jest označiti u odnosu na njenu udaljenost od lijevog oslonca, i to preko koordinate x. Dakle, ako pretpostavimo da je početak ose x u ravnini sa lijevim osloncem, onda ta sila djeluje na udaljenost x od lijevog oslonca, što je i označeno na crtežu. Sad, kako se ta sila pomjera po nosaču, tako se mijenjaju uticaji u samom presjeku K. Šta hoću da kažem? Pa sad recimo, ako ova sila djeluje na položaju za x jednako 1, dakle na 1 metar od lijevog oslonca, ovdje imamo odgovarajući dijagram momenata savijanja i sa njega vidimo da ta sila u tom položaju izaziva moment savijanja u samom presjeku K 2/5. Namjerno sam ostavio ove vrijednosti u razloncima radi preciznosti i jednostavnosti, pa da vidimo šta se dešava recimo za neki drugi položaj sile. Ovdje vidimo kada ona djeluje na 2 metra od lijevog oslonca, dobijamo ovaj dijagram momenta savijanja i vrijednost momenta savijanja u presjeku K tada iznosi 4/5, dakle nešto je veća nego u prethodnom slučaju. I skroz druga krajnost, ako ovu jediničnu silu zadam da djeluje na samom kraju ovog prepusta, tada dobijam dijagram momenata savijanja sa suprotne strane, dakle izaziva ova sila u ovom položaju izaziva zatezanje u gornjoj zoni nosača i zbog toga ovdje imam negativnu vrijednost, znači ovdje bi trebalo pisati minus 2. I konkretno u presjeku K tada moment savijanja iznosi minus 6/5. Dakle, ovaj minus nam implicira da je zategnuta u ovom slučaju gornja strana nosača. Pa šta bi nam u stvari predstavljala utjecajna linija? Utjecajna linija bi nam predstavljala funkciju po kojoj se mijenja vrijednost momenta savijanja u presjeku K u zavisnosti od položaja jedinične vertikalne sile koja se kreće po tom nosaču. Sad, znači, da se ne ograničim samo na moment savijanja u presjeku K, mi utjecajnu liniju možemo konstruisati za bilo koji statički utjecaj, dakle za moment savijanja, za transverzalnu silu, za normalnu silu, isto tako možemo konstruisati utjecajne linije za deformacijske veličine, za recimo za ugib neke tačke ili za obrtanje nekog presjeka, ali dobro, sad recimo u ovom primjeru ćemo se ograničiti na utjecajnu liniju za statičku veličinu, znači za moment savijanja, i to za statički određene nosače, i primijetit ćemo da je kod statičkih određenih nosača utjecajna linija uvijek linearna funkcija, ali dobro, o tom potom. Pa sad, kako bismo mi izrazili moment savijanja u presjeku K u funkciji od ove koordinate x, jer nam ona definiše položaj pokretnog opterećenja. Sad recimo, ako označimo ove oslonce sa A i B, imat ću samo vertikalne reakcije oslonaca, jer vrlo jednostavno mogu zaključiti da je horizontalna reakcija nula, jer nemam nikakvog, znači recimo uslov da je suma svih horizontalnih sila jednaka nuli, dakle imat ću samo VA i VB. Sad, kako bi prvi korak jeste da izrazimo ovu reakciju oslonaca također u funkciji od koordinate x. Pa jednostavno, ako ispišem uslov da je suma momenata, recimo oko oslonca A jednaka nuli, dobijam da je B puta x minus VB puta 5 jednako 0. Dakle, dobijam da je VB jednako, znači za P odmah uvrstim da je 1, VB dobijam da je u stvari x/5.
I onda iz uslova da je suma svih vertikalnih sila jednaka nuli, vrlo jednostavno mogu izraziti i vertikalnu reakciju u oslonce A u funkciji od koordinate x, to će biti znači b minus vb, to je u stvari jednako 1 minus x petina. Ili, kad ovo malo sredim, mogu staviti kao, dobro, ostavit ću stvar u ovom obliku sad za sad. Sad, kako izrasti moment savijanja u presku k, također u funkciji od koordinate x? Pa sad, kad imam izražene reakcije oslonaca, preko njih mogu izračunati moment savijanja u presku k. Šta u stvari tu konkretno mislim? Dok nam se ovo pokretno opterećenje nalazi s lijeve strane ovog presjeka k, tada moment savijanja u tom presku možemo najlakše izračunati sa desne strane. To jest posmatrajući taj presjek s desne strane, tada nam moment savijanja u tom presku pravi samo vertikalna reakcija oslonca B. Pa to mogu napisati ovako. Za x manje ili jednako od 3, to dakle znači da mi se pokretno opterećenje nalazi na ovom ovdje dijelu, tada mi u jednačini, to jest da u jednačini za moment savijanja u presku k figuriše samo vertikalna reakcija VB, pretpostavljajući da je zategnuta donja strana i onda dobijam da je tu stvar VB puta 2, jer je to krak sile u odnosu na presjek k. I onda dobijam da je tu stvari 2 petine x i to mi je znači funkcija uticajne linije za x manje ili jednako 3. Šta se dešava kada opterećenje pređe sa desne strane ovog presjeka, dakle za vrijednost x veće ili jednako 3, dobijamo da je mk jednako istom lokom kao i u prethodnom slučaju, tada dok ako nam se sila ova pokretno opterećenje nalazi sa desne strane presjeka k, najjednostavnije nam je izračunati moment savijanja u presjeku k posmatrajući taj presjek sa lijeve strane gdje nam figuriše samo vertikalna reakcija VA. Pa je onda to jednako VA puta krak sile je 3 metra. Pa kad uvrstim ovu ovdje formulu koju sam dobio za VA u funkciji od x, dobijam da je tu stvari 1 minus x petina, to sve puta 3, to onda mogu malo drugačije zapisati. Mogu staviti kao 3 minus 3 petine x, a 3 mogu predstaviti kao 15 petina minus x, dakle 15 minus x kroz 5. U stvari 15 minus 3x kroz 5. Kroz 5. Vidjet ćete poslije zašto sam ovo ostavio u ovom obliku, ali postoji razlog. Sad, ako hoću da, znači, kao što vidim iz ovih ovdje formula, znači, ova formula i ova formula, vidimo da su tu stvari linearne funkcije. I kao što sam spomenuo ranije, za statički određene nosače, uticajne linije statičkih veličina, dakle momenta savijanja, za statičke veličine, znači moment savijanja, transverzalne i normalne sile, uvijek će biti linearne funkcije. Znači neće biti neke kvadratne ili kubne, nego baš linearne. I zbog toga imamo i neke mnogo jednostavnije metode za njihovu konstrukciju, ali dobro, sad da se vratimo na ovaj ovdje konkretno slučaj. Znači, za x manje ili jednako 3 vrijedi ova ovdje funkcija. Za x 0, mk će biti 0. To je znači slučaj kada nam sila djeluje u samom osloncu A i tu logično tada ne izaziva nikakav moment savijanja u samom presjeku k. Kada nam sila djeluje ovdje, znači na 3 metra, za x uvrštavamo 3 i dobijamo da ćemo dobiti vrijednost momenta savijanja u presjeku k 3 puta 2 petine, to je 6 petina i nanosim tu vrijednost upravo u tom presjeku, recimo da mi je to 6 petina, i onda jednostavno pravom linijom spajam sa ovom ovdje nulom, jer mi je to linearna funkcija, znači linearna je promjena. Dalje,
sad za ovaj ovdje potez vrijedi mi ova ovdje funkcija i ovdje dobijam, znači ova ovdje funkcija i ovdje dobijam recimo da je za x, čisto da utvrdim da li je ista vrijednost i sa lijeve i desne strane prijeska k kada sila djeluje. Znači uvrstim za x jednako 3, ovdje dobijam 15 minus 9, to je onda 6 i također dobijam istu vrijednost, znači 6 petina. A kada uvrstim x da je 7, koliko je čitava dužina nosača, dakle za, sam duzim drugu boju, za x jednako 7, dobijam da je mk jednako 15 minus 21 kroz 5, pa je to u stvari jednako minus 15 manje 21 je 6 petina. Dakle, ovdje dobijam negativnu vrijednost momenta savijanja u presku k kada tu djeluje sila, pa crtam sa suprotne strane ove nulte ose. Znači ako ovdje je plus pozitivna vrijednost dijagrama, ovo će biti s gornje strane negativna i onda jednostavno te dvije tačke spojim pravom linijom i vidim da ta prava linija prolazi upravo kroz ovo ovdje, kroz ovu tačku koja je iznad oslonca B. I to je ta moja uticajna linija, znači ovdje imam vrijednost minus 6 petina. Znači ovo je negativan dio uticajne linije, a ovo ovdje je pozitivan dio uticajne linije. I to mogu označiti ovako, znači uticajna linija za moment savijanja u presku k. I šta nam ona predstavlja, kao što rekoh ranije, ona nam predstavlja u stvari vrijednost momenta savijanja u samom presku k u zavisnosti od djelovanja jedinične vertikalne sile, znači od položaja djelovanja te sile. I sad ako nam ta sila djeluje ovdje, znači P jednako 1, znamo da će izazvati moment savijanja u presku k od 6 petina, dok ako djeluje na ovdje položaju, onda će izazvati zatezanje u gornjoj strani, u gornjoj zoni nosača i to u iznosu od minus 6 petina. Znači moment savijanja će biti isti. I evo ovdje par primjera koje sam riješio da utvrdimo da li je to tačno. Znači rekli smo da, ovdje sam nacrtao još jedan primjer te uticajne linije pa da možemo uporediti. Znači kada nam sila djeluje ovdje, dobijamo moment savijanja u presku k 4 petine, što znači da na u ovoj tački ordinata uticajne linije mora biti 4 petine. Znači to je na 2 metra od lijevog oslonca, to je ova tačka ovdje i vidimo da vrijednost, da se ova vrijednost poklapa u stvar sa vrijednošću moment savijanja u presku k kada sila djeluje tu. Isto tako, kada sila djeluje ovdje, vidimo da dobijamo dijagram momenta savijanja sa gornje strane nosača, znači gornja strana nosača je zategnuta i konkretno u presku k dobijamo vrijednost momenta savijanja 6 petina, u stvari minus 6 petina, zato što je gornja strana zategnuta i to upravo odgovara ovoj ovdje vrijednosti. Znači kada sila djeluje ovdje, moment savijanja u presku k je minus 6 petina i to upravo ordinata na uticajne linije na tom položaju. Sad, zašto mi u stvari koristimo uticajne linije? Pa uticajne linije koristimo, ako već do sad nije jasno iz ovog izloženog, znači možemo ih koristiti da odredimo za početak kritičan položaj pokretnog opterećenja. Mi sad ovdje vrlo jednostavno za ovo ovdje sa uticajne linije možemo vidjeti da će se kritične vrijednosti momenta savijanja u presku k javiti kada sila djeluje upravo nad samim preskom k, to je prvi kritičan položaj, tad se javiti pozitivna maksimalna vrijednost momenta savijanja, dok drugi kritičan položaj se javlja kada nam sila djeluje na samom kraju ovog prepusta i to je maksimalna negativna vrijednost momenta savijanja u presku k. Sad namjerno uticajne linije crtamo za jedinične vrijednosti sile, jer onda da bismo izračunali moment savijanja za bilo koju drugu vrijednost sile, jednostavno vrijednost te sile pomnožimo sa vrijednošću uticajne linije za jediničnu silu. Dakle, ako bi sad ovdje djelovala sila od 10 kN, ja odmah sa uticajne linije mogu izračunati da će moment savijanja u presku k uslijed djelovanja ove sile biti 10 puta 4 petine.
i onda je to u stvari 40 petina ili 8 kilonjutna, to jest kilonjutni metara. Dakle, ove ovdje vrijednosti nam predstavljaju moment savijanja. I zbog toga je u stvari praktično da crtamo uticajnu liniju za jedinčnu vertikalnu silu koja se kreće po tom nosaču. A u narednim tutorijalima ćemo vidjeti kako na jednostavniji način možemo izvršiti konstrukciju ove uticajne linije, jer ova analitička metoda, znači izvođenje samog izraza za uticajnu liniju, nije najpraktičnija, pogotovo kada su u pitanju komplikovaniji nosači, pa ćemo vidjeti kako koristeći kinematičku metodu možemo dobiti isti rezultat, a kinematička metoda se zasniva na principu virtualnog rada. Ali o tom više u narednim tutorijalima.